Dragi maturanti, dobrodošli na pripremu za ispitnu cjelinu čitanja na državnoj maturi iz engleskog jezika. Ovu prezentaciju za vas smo pripremile kolegica Maja Labaš-Horvat i ja, Anita Žepina. Današnja lekcija namijenjena je svima vama koji se pripremate za polaganje više razine mature iz engleskog jezika. U današnjoj lekciji ćete se upoznati sa ispitnom cjelinom čitanje na državnoj maturi, upoznat ćete se sa vrstama zadataka koji se pojavljuju svake godine u cjelini čitanje, te ćete sami riješiti zadatke koji su se pojavljivali prethodnih godina i time pokazati razumijevanje zadataka. Sve što vam je potrebno za današnju lekciju jest laptop, tablet ili mobitel te internetska veza, jer ćete zapravo tijekom cijele lekcije rješavati zadatke. Svi već znate da se ispit iz engleskog jezika sastoji od triju ispitnih cjelina, to su čitanje, slušanje i pisanje, a tijekom današnje lekcije mi ćemo se koncentrirati na cjelinu čitanja. U ispitnoj cjelini čitanje ispituje se vještina razumijevanja pročitanog teksta. Od vas se očekuje da možete samostalno pročitati razne tekstne vrste te prilagoditi način i brzinu čitanja. Isto tako očekuje se da možete izvući informacije, ideje i mišljenja iz stručnih izvora i to bez pretjeranih poteškoća. Uz poteškoće biste zapravo mogli imati samo u tekstovima u kojima se pojavljuju rijeđe korišteni riječi i izrazi. Ispituje se možete li općenito razumjeti o čemu je riječ tijekom čitanja, dakle možete li uočiti osnovni smisao. Zatim se ispituje možete li pronaći specifične informacije, možete li detaljno razumjeti tekst, pojedinosti u tekstu, možete li pronaći osnovna implicitna značenja, te na kraju možete li razumjeti određene leksičke i strukturalne obrasce. Pod leksičkim i strukturalnim obrascima naravno misli se na određene jezične ili gramatičke strukture. Kako izgleda državna matura iz engleskog jezika? Sam ispit traje 180 minuta, od tih 180 minuta 70 minuta predviđeno je za ispitnu cjelinu čitanje. Za ispitnu cjelinu slušanje imate nekakvih 35 minuta, uključujući i 5 minuta za označavanje odgovora na listu za odgovore. Potom imate ispitnu cjelinu pisanja, za koju je predviđeno 75 minuta. Dakle, tri vještine, tri dijela ispita i sveukupno 180 minuta. Unutar 70 minuta koliko ćete rješavati sam ispit, susrećete pet skupina zadataka. Tih pet skupina zadataka vezani su uz različite polazne tekstove. 40 je pitanja kroz pet skupina zadataka, što znači da je moguće ostvariti 40 bodova kako svako pitanje donosi jedan bod. Udio cjeline čitanja u cijelom ispitu je 1/3, kako smo već prethodno rekli, da se matura, dakle više razina mature, iz engleskog jezika sastoji od tri ispitne cjeline, čitanja, pisanja i slušanja. U ovoj ovdje tablici možete vidjeti koje su to podvještine koje se ispituju unutar cjeline čitanje na državnoj maturi. Pet je zadataka, dakle pet taskova, five tasks, te se u njima ispituju razne podvještine. Isto tako možete vidjeti koje su to vrste zadataka koje se pojavljuju unutar same državne mature, pa vam je tako task 1 and task 3, imate zadatke povezivanja, imamo zadatke višestrukog izbora, te task 5, zadatak dopunjavanja. Također možete vidjeti koje su to vrste tekstova koje će se pojaviti unutar vašeg ispita, te u zadnjem stupcu broj podzadataka unutar određenog zadatka. Tako primjerice, in task 1 u prvom zadatku podvještina koja se ispituje jest razumijevanje specifičnih informacija. Zadatak koji će to ispitati jest zadatak povezivanja. Tekst koji će se pojaviti jest članak koji će sadržavati od 550 do 600 riječi, bit će 12 podpitanja i tih 12 podpitanja
nosit će 12 bodova unutar cjeline čitanje. Kako se pripremati za ispitivanje vještine čitanja? Vi se za ispitivanje vještine čitanja pripremate zadnjih 12 godina i pripremali ste se tijekom svog osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja. Naime, potrebno je što češće i što više čitati različite vrste tekstova, a to zapravo radite od samih početaka. Isto tako, jednom kad vidite tekst, važno je pokušati odgovoriti na sadržaj, na značenje, na poruku teksta. Ne manje važna je sposobnost predviđanja. Jednom kad pogledate tekst, kad vidite naslov ili podnaslov, pokušajte pogoditi unaprijed o čemu tekst govori prije nego li ga počnete čitati. Isto tako, nećete svaku riječ razumjeti, međutim, potrebno je posebno uvježbavati razumijevanje nepoznatih riječi uz pomoć konteksta samog teksta. I na kraju, ono što je svakako važno, jest poznavanje organizacije i strukture teksta. Jasno, tu se radi o odlomcima, o strukturi odlomaka, o elementima kohezije i koherencije unutar samog teksta, a što će vam pomoći da razumijete tekst u cjelini. Kako biti uspješan u vještini čitanja? Najvažnije je pozorno čitanje uputa za svaki zadatak. Pročitati jednom pa i drugi put ako treba, zato što jednom kad ste razumjeli upute, vrlo je vjerovatno da ćete uspješno riješiti zadatak, pogotovo zadaci kod kojih se traži umetanje jedne ili samo dvije riječi u tekst. Zatim treba pozorno pročitati tekst ili tekstove, te pitanja koja se pojavljuju u određenom zadatku. Primjena odgovarajuće strategije za pojedinu vrstu zadataka nešto je što ćemo proći zajedno kroz cijelu ovu prezentaciju i to za svaki zadatak koji se pojavljuje unutar državne mature, unutar više razine, ovih 5 zadataka koji su zapravo u vašoj ispitnoj cjelini. Te rješavanje zadataka koje niste riješili tijekom prvog čitanja. Ništa ne ostavljajte prazno. Na prvo čitanje riješili ste jedan dio, potom se vratite, pročitajte drugi put, te tijekom drugog čitanja popunite ono što niste tijekom prvog. Sada ćemo zajedno proći svih 5 zadataka, odnosno 5 tasks koji će se naći unutar vaše cjeline čitanja. Task 1, dakle prvi zadatak, je uvijek zadatak povezivanja. Ono što trebate napraviti jest pročitati članak, odnosno ovih 6 komada teksta koje vidite unutar zadatka, te u njima podcrtati sve ključne riječi. Iza teksta 12 je rečenica. U ovom zadatku koji vidite na ekranu imamo pitanje which person thinks that, i onda imamo 12 različitih tvrdnji. Dakle, treba potražiti specifične informacije koje su sadržane u ključnim riječima iz pitanja. Tražite odgovor na svako pitanje unutar teksta, međutim nemojte tražiti identične riječi. Tražite izraze sličnog značenja kao što je ključna riječ. Pronađite dio teksta koji izražava istu ideju kao i pitanje i zatim ćete povezati tekst sa pitanjem. Sad je red na vas. Uzmite svoja računala, tablete ili mobitele, te u internetski pretraživač ukucajte Bitly matura task 1, te riješite zadatak koji je pripremljen za vas. Svi zadaci koje ćemo riješiti izvađeni su iz ispitne cjeline čitanja iz jedne od prethodnih godina kada se polagala državna matura. Isto tako, važno je napomenuti da tijekom rješavanja, dok ukucavate poveznice u internetske pretraživače, možete video zaustaviti u bilo kojem trenutku, te se na njega vratiti jednom kad riješite zadatak. Kad dođete do kraja zadatka i stisnete submit, automatizmom će vam se označiti točni odgovori, te će vam se prikazati greške koje ste napravili u prvom zadatku.
Treći zadatak unutar ispita također je zadatak povezivanja. Ovaj put imamo tekst te rečenice koje se nalaze iza teksta, a potrebno ih je povezati sa tekstom. U trećem zadatku kod čitanja teksta osobito obratite pažnju na rečenice i izraze ispred i iza praznine kako biste mogli povezati rečenice sa određenom prazninom. Isto tako, kad čitate ponuđene rečenice koje morate umetnuti u tekst, obratite pozornost na jezične i tematske poveznice između teksta i rečenica i pokušajte zaključiti na što se one odnose. Kad ste povezali praznine sa ponuđenim rečenicama, još jednom pročitajte tekst u cjelini na način da umetnete rečenice, da ih povežete, te provjerite smisao teksta. Ukoliko je tekst smislen, nakon što ste povezali ponuđene rečenice i praznine, tada ste uspješno riješili zadatak. Još jednom, na poveznici bit.ly matura, task 3 viša, nalazi se zadatak sličan zadatku koji vidite na ekranu, dakle zadatak povezivanja, koji možete riješiti kako biste provjerili koliko ste uspješni u zadacima povezivanja. Ono što je važno napomenuti, vi tijekom cijelog ispita čitanja možete označavati točne odgovore, odnosno odgovore za koje mislite da su točni unutar ispita, međutim, jednom kad ispit završi, kad ste gotovi, morate ih prenijeti na list za odgovor. Zadatak 1 i zadatak 3 bili su zadaci povezivanja, dok je zadatak 2, task 2, primjer, dakle, zadatka višestrukog izbora. E sad, što je potrebno napraviti u drugom zadatku? Najprije je potrebno pročitati tekst, a zatim pitanja koja se nalaze iza teksta. Savjet je jednom kad čitate pitanje ne čitati ponuđene odgovore, nego podcrtati ključne riječi u pitanju. Kad ste podcrtali ključne riječi u pitanju, a bez da ste pročitali odgovore, trebali bi se vratiti u tekst te pronaći dijelove teksta u kojima se nalazi odgovor na pitanje. U samom tekstu podcrtajte ključne riječi, dakle riječi izraze sličnog značenja koje ste pronašli i u pitanju. Tek kad ste to napravili, kad zapravo ste poprilično sigurni što je odgovor, bilo bi dobro pročitati ponuđene odgovore, odabrati odgovor koji je najbliži odgovoru iz teksta, zaokružiti ga. Isto tako u tekstu potražite odgovor, odnosno razlog, zbog kojeg nijedan drugi ponuđeni odgovor ne može biti točan. Desit će se da su informacije koje ćete dobiti u jednom od ponuđenih odgovora potpuno suprotne onima u tekstu ili se čak spominju, ali nisu odgovor na postavljeno pitanje. Zato je zapravo najbolji savjet najprije čitati pitanje bez ponuđenih odgovora, podcrtati ključne riječi, pronaći odgovor u tekstu, a potom od ponuđenih odgovora izabrati onaj za koji mislite da je točan. Na poveznici bit.ly matura task 2 naći ćete primjer drugog zadatka, odnosno zadatka višestrukog izbora, koji možete riješiti na isti način na koji ste riješili primjere zadatka 1 i zadatka 3. Četvrti zadatak također je zadatak višestrukog izbora u kojem ćete čitati tekst i unutar teksta popunjavati praznine ponuđenim odgovorima. Najbolji savjet za task 4 ili zadatak 4 je da najprije pročitate cijeli tekst i da ignorirate praznine koje ćete naći unutar teksta. Dok ga čitate, pokušajte predvidjeti koja riječ nedostaje u kojoj praznini. Jednom kad ste predvidjeli koja riječ nedostaje, pročitajte 4 ponuđena odgovora za svaku od praznina u tekstu, te odaberite onaj koji značenski i gramatički najbolje odgovara rečenici. Jednom kad odabirete točan odgovor, vodite se riječima i izrazima neposredno ispred i iza praznine. Pročitali ste tekst, predvidjeli ste što tu nedostaje,
Zatim ste pročitali ponuđene odgovore, odabrali ste onaj za koji smatrate da je točan. Na kraju pročitajte cijeli tekst i čitanjem provjerite smisao teksta. Primjer četvrtog zadatka nalazi se na poveznici bit.ly, matura, task, for, viša. Jednom kad ukucate ovu poveznicu u internetske pretraživače, pristupit ćete primjeru zadatka 4 koji možete riješiti, predati ga te provjeriti koliko ste uspješni u rješavanju ovog tipa zadataka. Zadnji zadatak u cjelini čitanja je zadatak dopunjavanja. Ovaj zadatak često ste opisivali kao najteži zadatak. Što treba napraviti da biste bili uspješni u ovom zadatku? Jasno, najprije ćete pročitati tekst bez popunjavanja praznina. Čitajte rečenicu po rečenicu i obavezno obratite pozornost na riječi i izraze ispred i iza praznine. Nedostaje li član, veznik, prijedlog, jer je to sve bitno kod davanja odgovora. Popunite praznine riječima koje značenski i gramatički najbolje odgovaraju kontekstu. Ono na što morate strašno paziti jest uputa. Naime, zadatak koji se nalazi na ekranu jasno kaže da se svaka praznina mora popuniti samo sa jednom riječju. Pažljivo pročitajte uputu ne samo petog zadatka, nego i svakog drugog zadatka prije nego li krenete rješavati zadatak. Ono što je bitno isto tako, jednom kad dajete odgovore, da odgovori na zadatke otvorenog tipa moraju biti pravopisno točno napisani. Ukoliko je potrebno staviti veliko slovo, tada se priznaju samo odgovori koji su napisani velikim početnim slovom. Nakon što ste popunili praznine, te ih upisali na zato predviđena mjesta ispod teksta, pročitajte još jednom tekst u cjelini da vidite ima li tekst smisla, odnosno da li ste vi svojim odgovorima povezali taj tekst u jednu smislenu cjelinu. Primjer zadatka dopunjavanja nalazi se na poveznici bit.ly, matura, task 5, viša. Ja se nadam da ćete biti uspješni u rješavanju ovakvih tipova zadataka. I za kraj nekoliko kratkih savjeta. Za uspješnost u cjelini čitanje nije potrebno razumjeti sve riječi i sve gramatičke strukture na koje ćete naići unutar vašeg ispita. Ono što je dovoljno razumjeti, ono što treba razumjeti su ključne riječi, te je potrebno odvojiti bitne od nebitnih informacija. I zadnja stvar koju je bitno zapamtiti prije nego li krenete rješavati ispit, jest da su pitanja uvijek postavljena onim redoslijedom kojim se odgovori pojavljuju u tekstu. Dakle, ukoliko pitanja rješavate redoslijedom kojim su napisana, tim istim redoslijedom naći ćete ih i u tekstu. Za kraj nudimo poveznice za koje smatramo da bi vam mogle biti korisne. Prva poveznica je bit.ly kviz viša. Radi se o kvizu na kojem možete testirati poznavanje tehnikalija vezanih uz polaganje državne mature iz engleskog jezika, a vezano na ono o čemu smo pričali na početku današnje lekcije, od čega se sastoji državna matura iz engleskog jezika, koliko traje koja ispitna cjelina i sl. Što se radnih listića tiče, pripremili smo dva. Prvi se nalazi na poveznici bit.ly matura viša 1, a drugi na poveznici bit.ly matura viša 2. Radi se o dvije državne mature. Dakle, svaki listić sadrži 5 zadataka, kao što je to slučaj i u ispitnoj cjelini i čitanje koju ćete pristupiti u narednih mjesec dana. Međutim, zadaci koji se nalaze unutar radnih listića vađeni su iz različitih državnih matura koje su se polagale tijekom godina. Ono što možete provjeriti je koliko biste uspješno riješili državnu maturu, jer se unutar svakog listića nalazi svih 5 zadataka. Jednako tako možete sebi mjeriti i vrijeme rješavanja. Kolegica i ja nismo htjeli ograničavati vrijeme na 70 minuta, jer smatramo
da zapravo vi to sami možete napraviti na jednostavan način da si navijete budilicu, odnosno provjerite koliko bi vam trebalo da uspješno riješite pojedini listić. Također uključili smo i linkove na ispitni katalog koji možete proučiti ukoliko niste, a čije smo vam bitne odrednice pokazali u današnjoj prezentaciji. I jedna kratka lista provjere na poveznici bit.ly lista provjera kako biste provjerili jeste li prošli sve korake u rješavanju zadataka o kojima smo danas razgovarali. Dragi maturanti, ne preostaje mi ništa drugo nego nadati se da vam je ova prezentacija pomogla u pripremama i vježbi za državnu maturu iz engleskog jezika, za vašu cjelinu čitanje i zaželjeti vam svima puno sreće.